Jeste li znali da cjepivo uzrokuje autizam? Da nas iz podzemlja kontroliraju ljudi gušteri. Da je Zemlja ravna ploča? Da nas struju GMO hranom. Chemtrailsi su istina. A jeste li znali da nas prate preko fluora iz paste za zube? Prema nekim istraživanjima, 11% ispitanika u SAD-u smatra da nikada nismo bili na mjesecu. 15% ispitanika vjeruje da je virus HIV-a stvoren u laboratoriju kako bi se smanjila populacija. 22% da su klimatske promjene prevara. Sudeći prema komentarima na društvenim mrežama, situacija u Hrvatskoj nije mnogo drugačija. Lažne vijesti, a s njima i teorije zavjere, postale su neizbježni dio naše svakodnevice u posljednjih nekoliko godina. Lažnih vijesti bilo i prije, ali se danas mnogo brže šire. Ok, dok su neke od lažnih vijesti i teorija zavjere malo čudne, ali benigne, neke mogu biti društveno opasne. Kako uopće nastaju lažne vijesti, zašto se tako lako šire i kako se nositi s njima? Jedan od odgovora krije se u nedostatku regulacije medijskih platformi, a osobito društvenih mreža. U moru različitih izvora ponekad je teško razlikovati istinite od lažnih informacija. Ovaj problem otežava i činjenica da informacije objavljene od pouzdanih medija mogu biti netočne. U tako kaotičnom medijskom prostoru, bez dovoljne regulacije, a s mnogo suprotstavljenih interesa, nastaju idealni uvjeti za širenje lažnih vijesti. Ljudi ponekad povjeruju lažnim vijestima i teorijama zavjere i zbog potrebe za smislom. Skloni smo tome da tražimo smisao, pravilnost i strukturu u svemu što nas okružuje. Jednom, kada naiđemo na priču koju smatramo uvjerljivom, vjerovat ćemo u nju čak i kada se pojave informacije koje joj ne idu u prilog. Zbog toga su mnoge lažne vijesti i teorije zavjere ostale aktualne čak i nakon brojnih dokaza koje ih opovrgavaju. Većina lažnih vijesti nastaje na temelju nedovoljno provjerenih informacija, a nepotpune informacije često tumačimo kako nam se sviđa. Drugim riječima, povjerovat ćemo nekoj informaciji samo zato što nam zvuči uvjerljivo. Nerazlikovanje objektivnih činjenica i subjektivnih stavova još jedan od čestih izvora zabluda. Na društvenim mrežama možemo izraziti vlastito mišljenje o bilo čemu. No problem nastaje kada se neprovjerenim stavovima daje jednaka težina kao i objektivnim znanstvenim činjenicama. Netko može biti uvjeren u to da emisije stakleničkih plinova ne uzrokuju klimatske promjene, ali to ne znači da je u pravu. Znanstvena istraživanja potvrđuju povezanost stakleničkih plinova i globalnog zatopljenja. U svijetu u kojem sve postaje stvar percepcije i osobnih stavova, znanstvene činjenice lako je ignorirati. No, činjenice ne ovise o tome kako ih doživljavamo. Još jedan čimbenik je strah od novog i nepoznatog. Lažne vijesti i teorije zavjere često nastaju u kriznim vremenima kada se javljaju brojni strahovi i nesigurnosti. Primjerice, novi tehnološki izumi često su bili izvor sumnji. Uzrok kolektivnim strahovima svojedobno su bili i radio, i televizija, i prvi bežični mobiteli, čak i mikrovalne pećnice. Stoga ne iznenađuje da su u novije vrijeme brojne lažne vijesti povezane s 5G tehnologijom. Sigurno nije slučajnost što je korona došla u isto vrijeme kao i 5G. To bi bilo otprilike kao da zaključimo da sigurno postoji povezanost između postavljanja božićnih ukrasa i širenja gripe. Tu su i neki drugi sociološki čimbenici, poput nepovjerenja u institucije i konvencionalne medije. Što su ljudi manje skloni vjerovati institucijama i medijima, više su skloni povjerovati lažnim vijestima i teorijama zavjere. I za kraj, kako se nositi s takvim sadržajima? Kako prepoznati što bi mogla biti lažna vijest? Iako nema jednostavnog odgovora, ovo su neke smjernice koje bi nam trebale pomoći. Je li informacija došla iz provjerenog, vjerodostojnog izvora? Potvrđuju li međusobno neovisni izvori istu informaciju? Postoje li dokazi koji potvrđuju tu tezu? U ovoj procjeni je činjenica bitnija od osobnog mišljenja. Možemo li prepoznati elemente pretjerivanja ili zastrašivanja? Lažne vijesti često su emocionalne. Možemo li prepoznati urotnički način razmišljanja? Slika stvarnosti povezana s teorijama zavjere često je vrlo polarizirana, a tipično uključuje postojanje skrivene elite s podmuklim planovima. Tko je taj navodni stručnjak? Koje su njegove ili njezine reference? Stoji li iza te osobe neka ugledna znanstvena organizacija ili institucija? Lažne vijesti i teorije zavjere nerijetko šire osobe koje su s razlogom isključene iz akademske zajednice. I zato je medijsko obrazovanje važno.